pregled kola, kao i uvijek otvaramo trećom nogometnom ligom Zapad. Pazinka se nakon 4 uzastopna poraza napokon probudila, te je na gostovanju kod prošlogodišnjeg prvaka Crikvenice uzela puni plijen visokom pobjedom od 0:3. Rudarima se domaći teren također nije pokazao sretnim, te su i oni poraženi od Kraljevice rezultatom od 1:3 u utakmici koju ste mogli pratiti uživo na našem YouTube kanalu. Neha je slavio rezultatom od 3:0 protiv Uljanika i tako prekinuo niz od 4 susreta bez pobjede, a to je ujedno bila i jedina pobjeda domaćina u ovome kolu. Ostali susreti su se završili identičnim rezultatom od 1:1. Ovoga tjedna nije bilo promjena na vodećim pozicijama na tablici. Lider prvenstva Krk je remizirao, a njihov prvi pratitelj Vinodol, koji je eventualnom pobjedom mogao zasjesti na prvo mjesto, također je uzeo samo bod. Uljanik je unatoč porazu zadržao svoju treću poziciju, ali ga u stopu prate naprijed sa bodom i utakmicom manje, a odmah iza njih nalazi se i Nehaj sa 10 bodova. Od 6. pozicije na kojoj se nalazi Kraljevica, koja se popela za čak 5 mjesta u odnosu na prošlo kolo, pa sve do 12. pozicije koju drži Pazinka, napravila se gužva, pa tu imamo čak 7 klubova koje dijeli samo 3 boda. Na posljednjem mjestu sa samo 4 boda iz 8 susreta nalazi se prošlogodišnji prvak Crikvenica. Klenovšek iz Krka se ni ovo kolo nije propustio upisati u listu strijelaca, te se tako i dalje nalazi na vodećoj poziciji sa 6 pogodaka koju dijeli s Tomcem, koji je doprinio pobjedi Nehaja s 2 zgoditka. Raković i Mendrila su ovo kolo mirovali, te su tako pali na drugu poziciju koju još dijele s novim igračem s 5 golova na svojem kontu, Juričićem iz Rudara. Buršić je ostao na 4 gola i pao na treću poziciju, dok mu u leđa gledaju Batelić, Jokić, Blečić, Vukelić i Stanišić sa 3 zgoditka. Deveto kolo treće NL Zapad startati će u subotu 22.10. od 15.30. Pomorci će krenuti na put za Krk, gdje ih čeka istoimeni lider prvenstva. S obzirom na stanje na tablici, derbi kola odigrat će druga momčad prvenstva Vinodol protiv četvrte Napred iz Hreljina, koji će nakon remija na gostovanju kod lidera tražiti puni plijen pred domaćim navijačima. Medulinci će tražiti drugu pobjedu na domaćem terenu protiv gostiju sa Cresa. Uljanik i Buje su zamijenili domaćinstvo, pa će tako Puležani krenuti put Buja, koje su im drage s obzirom da su tamo slavili u njihovom zadnjem međusobnom susretu. Kraljevica će na domaćem terenu tražiti potvrdu sve bolje forme iz zadnjih 5 susreta protiv također opasnog Nehaja, nošenog na krilima visoke pobjede. Deveto kolo nam donosi još jedan pravi istarski derbi. Pazinka dočekuje Kovare iz Labina, a kada igraju ove dvije ekipe, uzbuđenja i golova sigurno neće nedostajati s obzirom da smo u zadnja 4 međusobna susreta u prosjeku mogli vidjeti više od 3 pogotka po utakmici. Ovog tjedna na našem YouTube kanalu u prijenosu uživo mogli ste gledati susret NK Rudara i NK Kraljevice, koji se odigrao na Labinskim zelenicama. Domaćini su tražili povratak na pobjedničke staze nakon poraza od Uljanika, a početak utakmice je mirisao da bi tako i moglo biti. U trećoj minuti Dadić asistira za Juričića, koji se efektno rješava čuvara i poentira za rano vodstvo Kovara. U 19. minuti Dadić izvodi korner. Lopta prolazi pored svih do druge vratnice na kojoj Rudan zamalo pogađa gol. Kraljevica je praktički bila bez šanse i onda blitzkrieg u samo 2 minute. U 28. minuti Kraljevica izvodi slobodni udarac iz daljine, a Stanišić poentira glavom za poravnanje rezultata nakon loše procjene vratara Blažina. Samo minutu kasnije slobodan udarac za Kraljevicu sa iste pozicije. Nakon dubinske lopte ide ubačaj za Stanišića, koji se opet snašao u maniri vrhunskih strijelaca te zabija svoj drugi gol za preokret Kraljevice. Nakon 2 primljena gola, Kovari nisu pokleknuli već prijete samo 4 minute nakon. Dadić se namješta na udarac svojom ubojitom ljevicom i pogađa prečku. Opet je Dadić na nekih 24 metra. Ovog puta minuta je 43.
Još jedan sjajan udarac novog puta pogađa vratnicu. Rudar nastavlja napadati i u drugom poluvremenu. Stepčić pokazuje kakav vic u igri ima loptom koju daje za Juričića koji se probija u 16 i pogađa stativu. Sve nade u povratak Rudara u 85. minuti gase Burul i Čabrijan. Burul u naizgled bezizlaznoj situaciji vara Kurtića i poslužuje Čabrijana za vodstvo Kraljevice od 1-3. Mogli su gosti na samom kraju utakmice još više povećati vodstvo, no ovaj put dobro reagiraju obrana i vratar Blažina. To je ujedno bila i zadnja šansa na utakmici. Kraljevica se vraća kući sa punim plijenom, dok će Rudari morati pokušati gorak okus poraza isprati na gostovanju kod Pazinke. Osmo kolo spojilo je NK Buje i NK Medulin. To je bio njihov prvi susret u trećoj nogometnoj ligi Zapad i prvi nakon 4 godine kada su obje ekipe nastupale u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Buježani su utakmicu započeli sa 9. pozicije dok su Medulinci jedno mjesto ispod njih. 3 minute igre bilo je dovoljno da vidimo prvu priliku. Aga iz teške pozicije centrira za Golubića koji puca glavom preko gola domaćina. Opasan centar šut domaćina, obrana izbija na rub 16-terca točno na nogu Peroša koji snažno puca ali malo iznad vrata. U 28. minuti Buje opet prijete. Krizmanić prodorno prolazi po boku, ulazi u 16-terac, puca ali u vanjski dio mreže. Blizu pogotka bili su gosti u 40. minuti. Agaj sjajnim dodavanjem u prostor izbacuje cijelu obranu, ali Lekaj je bio malo prebrz pa je označeno zaleđe. Mogli su domaći do gola u posljednjoj minuti poluvremena. Kalizan lijepo spušta petom za Vukelića, a on nakon ulaska u 16 puca snažno ali pored vrata Tončinića. Buježani kako su završili prvo, tako su i nastavili drugo poluvrijeme. Minuta je 48. Bartulović gura Vukelića u izglednu situaciju, ali Vukelić ne koristi šansu. Dugo smo čekali na pravu priliku žuto-bijelih, a onda se u 57. minuti ukazao Vijatović, probija po boku, pokušava za Agaja, domaći blokiraju pas, ali samo natrag do Vijatovića koji s prve daje Lekaju, no neopasno za Tončinića. Diego Valenta majstralnom dugom loptom kroz srce obrane pronalazi šesticu Buja, ali još jednom će biti samo gol out za goste. A onda, najbolji potez utakmice. Igrala se 75. minuta kada Lekaj projektilom iz daljine matira nemoćnog Milanović Vida za vodstvo Medulina od 0:1. Nakon primijenjenog pogotka, domaći su sve gurnuli u napad i to im se isplatilo u 85. minuti. Valenta se oslobodio svog čuvara te na centaršut iz kornera neobranjivo poentira glavom za poravnanje rezultata. Zadnja šansa na utakmici pripala je Bujama. U zadnjoj minuti utakmice Šoškić ubacuje centaršut, ali se Fakin ne snalazi najbolje. Glavni sudac Dizdarević je nedugo nakon dao znak za kraj utakmice koja je završila 1-1. Sedmo kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka pokazalo nam je svu čar niže ligaškog nogometa. Ovog vikenda mogli smo vidjeti 24 gola, što je više od 3 po susretu, a iza istarskih klubova koji se natječu u četvrtoj nogometnoj ligi središte Rijeka je još jedan uspješan vikend. Fažanci su slavili u odličnom susretu sa 2:3 protiv upornih Riječana koji su se 2 puta vraćali u utakmicu, ali nisu mogli i treći put. Utakmicu kola su nam definitivno pružili NK Klana i njihovi gosti s Velog Vrha. Mogli smo vidjeti čak 7 golova i infarktnu završnicu u kojoj je Žgomba golom u drugoj minuti Sučeve nadoknade zabio za pobjedu Velog Vrha. A kako bi istarske ekipe ostale neporažene, pobrinuli su se Banjola i Rovinj, koji su u jedinom srazu istarskih momčadi remizirali rezultatom 1:1. Borac nije bio dovoljno borben pa je tako poražen na gostovanju u Omišlju. Lider prvenstva Halobijan je nezaustavljiv, te je slavio 5. utakmicu za redom pobjedom na gostovanju u Otočcu protiv istoimenog kluba. Favorizirani Gospić je remizirao sa 1-1 protiv Drage, a iako zauzima posljednju poziciju, Draga je i dalje neporažena na svom terenu.
U posljednjem susretu sedmog kola Novalja je propustila sačuvati prednost od 1-0 iz prvog poluvremena, te je u konačnici poražena sa 1-3 od Lokomotive iz Rijeke. Pogled na prvenstvenu tablicu otkriva da na samom vrhu ljestvice nije bilo promjena. Nakon 7 odigranih kola, na prvom mjestu tablice i dalje se nalazi Halubjan, koji nezaustavljivo niza pobjede iz kola u kolo, a NK Rovinj, jedina ekipa koja ih je uspjela zaustaviti u dosadašnjem tijeku prvenstva, nalazi se odmah ispod njih sa 4 boda zaostatka. Omišalj je pobjedom preskočio Otočac, koji je ostao na 12 bodova i pao na četvrtu poziciju. Sredina tablice je jako zgusnuta, pa je tako razlika između NK Lokomotive na petoj poziciji i Fažanske Mladosti koja je deveta samo jedan bod. Deseto mjesto drži NK Gospić sa 7 bodova, a u stopu ga prate Klana sa istim brojem bodova te Zamet sa bodom manje. Na samom začelju lige nalaze se Zamet i Draga. Još uvijek se nalazimo u ranoj fazi prvenstva, tako da se borba za najboljeg tek zahuktava. Sedmo kolo donosi nam novog lidera na ljestvici najboljih strijelaca. Sa velog, ali i sa vrha ljestvice gleda nas Stefan Antanasković, čije nišanske sprave nisu mirovale niti ovoga kola. Ivan Pičuljan stagnirao je ovog kola i tako pao na drugu poziciju sa 5 golova. Broncu dijeli 4 igrača sa 4 zgoditka, među kojima se nalazi i legendarni Ahmad Šarbini, dok je na četvrtoj poziciji još veća gužva od 6 igrača, koja su na svoj kont upisala 3 gola. Ove subote od 15.30 moći ćemo pratiti rasplet 8. kola 4. nogometne lige skupine Rijeka. Ždrijeb je ovog tjedna bio naklon prema većini istarskih klubova, pa će tako svi osim Banjola koji idu na teško gostovanje kod NK Halubjan igrati na svojim terenima. Fažanska Mladost će put gornjeg dijela tablice tražiti preko Lokomotive koja drži 5. mjesto, no to neće biti nimalo lak zalogaj jer je Lokomotiva momčad koja osvaja najviše bodova u gostima. Na Tivoliju će Veli Vrh i Novalja odigrati derbi sredine tablice, a domaćini predvođeni najboljim strijelcem lige i dobrom formom sa razlogom će pucati na 3 boda. NK Rovinj je vjerojatno i najveći favorit 8. kola, te će mu biti drago ugostiti Dragu s obzirom da su posljednja momčad prvenstva. Gospić i Klana, susjedi sa dna tablice, u direktnom srazu će se boriti za priključak sredini. Otočac gostuje kod za njega uvijek neugodnog Borca iz Bakra, a Zamet će pokušati na domaćem terenu iznenaditi Omišalj. Iza nas je još jedno kolo u najvišem rangu županijskog nogometa. Ovog je vikenda bilo posebno zanimljivo jer je u prosjeku palo 4,5 gola po utakmici. Tako je novi županijski prvoligaš iz Umaga opravdao ulogu favorita i slavio protiv Višnjana s 3:0. U Savičentu je doputovala momčad iz Rovinjskog Sela i u uzbudljivoj utakmici došlo do 3 boda pobjedom od 2-1. Najviše golova vidjeli smo u utakmici Ližnjana i Muntića. Penjeraš nije ozbiljno ugrozio domaćina, završilo je 12-2. U Vinež je kod Iskre doputovao lider prvenstva iz Fontane, a obje ekipe zabile su po jedan gol i tako podijelile bodove. Konačno, Žmin je s 2-0 slavio u Potpičnu, dok je Vrsar očekivano pobjedio Rabac u utakmici s mnoštvo prilika sa svake strane. Na vrhu prvenstvene tablice i dalje se nalazi Fontana, koja je u ovom kolu propustila pobjeći na još veću bodovnu razliku. Bod manje, ali i utakmicu manje od prvoplasirane Fontane ima Vrsar, a opasno se približavaju i Umak sa 17, odnosno Žminj sa 16 bodova. Nikako se ne smije otpisati niti momčad iz Savičente, koja se nalazi na 5. mjestu s 15 bodova. Bodovna razlika između Ližnjana na 6. te Istre iz Pule na 7. mjestu je samo 1 bod. Donji dio tablice pripada ekipama Potpična, Mladosti, Iskre i Višnjana, dok su Rabac i Muntić još uvijek na predzadnjem, odnosno zadnjem mjestu. Ovog tjedna došlo je do promjene na listi strijelaca. Na vrhu su sa 10 golova zasjeli Jašarević iz Umaga te Žulić iz Žminja. U stopu ih prati Brombara, također iz Umaga koji ima 9 pogodaka, a dva manje imaju Pavić iz Ližnjana te Prenc iz Fontane.
iduće, deveto kolo prve županijske nogometne lige donosi nam nekoliko zanimljivih srazova istarskih nogometaša. Tako će se u Žminju susresti istoimeni domaćin i Vrsar. Bit će to utakmica druge i četvrto plasirane momčadi prvenstva, pa će ovaj dvoboj s pravom odnijeti titulu derbija kola. Fontana dočekuje osmo plasirani Potpičan, dok će Fenjaraš na svom terenu bodove pokušati uzeti Iskri. U Rovinjskom selu gostuje Ližnjan, a put Višnjana će i petoplasirana momčadi sa Vičente, koja je u prošlom kolu prosula bodove na domaćem terenu. Zadnji par je ona između Istre iz Pule i Umaga. Zanimljivo, obje momčadi su u pozitivnom zamahu od 3, odnosno 4 pobjede u nizu, pa će biti uzbudljivo pratiti njihov međusobni susret. Prošlog vikenda u Savičenti, mladost iz Rovinjskog sela iznenadila je NK Smoljanci Sloboda. Bio je to sraz druge i deseto plasirane momčadi prvenstva. Utakmicu je bolje otvorio domaćin, pa se tako već u 7. minuti Matija Mišan sjajno oslobodio dvojice igrača, ali ipak je nedostajalo koncentracije prilikom šuta. Prvi gol na utakmici djelo je Darija Subotića, koji sa 45 metara pogađa za vodstvo gostiju. Samo 3 minute kasnije, prekršaj Maura Štrumana nad svojim imenjakom Mišanom dovodi do izjednačenja rezultata. Sjajan pogodak i slobodnjaka postigao je upravo Mauro Mišan. No, u 37. minuti gosti ponovo preuzimaju vodstvo. Ovog puta nesretnim autogolom Patrika Čudića. Dvije minute kasnije ponovo prijeti Filip Tijani odličnim pokušajem loba u suprotni kut. Posljednji pokušaj u prvom poluvremenu dogodio se u 43. minuti kada Matija Mišan sjajno pronalazi Dadića, ali Mauro Mišan gađa ravno u golmana gostiju. U drugom poluvremenu prvi prijete domaćini neugodnom loptom iz slobodnog udarca. Zatim je malo nedostajalo Liculu da pospremi odlično ubačenu loptu, no ostao je prekratak. Šansu za povećanje vodstva imao je Marko Milovan iz slobodnog udarca, ali vratar gostiju ipak brani loptu koja se neugodno odbila od živog zida. Zadnju priliku za izjednačenje rezultata propustio je Mauro Mišan koji puca pokraj vratnice. NK Smoljanci Sloboda ovim je porazom pao za 3 mjesta na tablici te se sada nalazi na 5. mjestu. U idućem kolu odmjerit će snage protiv 11. plasiranog Višnjana. S druge strane, mladost iz Rovinjskog sela preskočila je Iskru te je sada na 9. mjestu, a u idućem kolu dočekuje ekipu iz Ližnjana. Na jugu Istre ovog vikenda vidjeli smo Golijadu kako se ne viđa često. Ližnjan je na Šaraj dočekao Muntić kojeg je ispratio kući s 12 golova u mreži. Već u 11. minuti susreta, nakon asistencije Ljubasa, Jelenić je probio po desnoj strani i matirao golmana gostiju. Samo 3 minute kasnije, Pavić se najbolje snalazi u protivničkom 16-tercu i posprema loptu u mrežu. Treći gol domaćina djelo je Uroševića. Ovaj pogodak s pravom će konkurirati u našoj rubrici Gol tjedna. U 26. minuti utakmice Toni Pavić povećava vodstvo domaćina na 4-0. Priliku iz kornera za povratak u utakmicu realizirao je Luka Pavić i time unio tračak nade svojoj momčadi. No samo 5 minuta kasnije NK Ližnjan ponovo povećava vodstvo. Na 5-1 rezultat je povisio Saša Urošević, te se s tim rezultatom otišlo na odmor. Pet minuta nakon povratka na teren, Saša Urošević zabija svoj hat-trick i povećava vodstvo domaćina na 6-1. Još jedan konkurent za gol tjedna izveli su asistent Frane Jelenić i Edi Ljubas u 52. minuti susreta. Joker s klupe NK Muntić, Kemir Durić, postigao je pogodak za smanjenje zaostatka.
Do kraja ovog susreta domaćini su postigli još 5 pogodaka. U 71. minuti Ljubas pogađa glavom. Dobro, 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 sve je dobro. Zatim i Urošević pogađa glavom. A posljednja 3 pogotka dijelo su Ljubasa, a zabio ih je u samo 6 minuta. Da, da. Fineo, ti, junore, uvijek. Vrati! Da, da. Da mu daš loptu, je. Da, da, ko... Daj, ba! Ovo je tako. A još ni kraj. Ma daj mu noge, balo, jebe mu, materi, bali. Da, da. Aj! Što je taj? Da, da. Što je? Ovom pobjedom Ližnjan je preskočio Istru iz Pule, pa se sada nalazi na 6. mjestu prvenstvene tablice. U idućem kolu odlaze u Rovinjsko selo kod Mladosti. S druge strane, Muntić je u negativnom nizu od početka sezone, a u idućem kolu se nada prvim bodovima protiv 10-oplasirane Iskre. Prelazimo u jednu niže, ali ništa manje uzbudljivu ligu županijskog nogometa u Istri. Istra i Stara je zabila 3 gola Petroviji u gostima i tako uzela isto toliko bodova. U Buzetu je palo ukupno 6 golova, od kojih je 5 zabio domaćin gostima iz Kaštelira. Jedina podjela bodova dogodila se u susretu Vižinada i Plomina. Završilo je 2-2. Još je jedna utakmica završila rezultatom 5-1, Vodnjan je svladao Brtoniglu Nova Vas. U Marčani je istoimeni klub dočekao Puris. Palo je ukupno 12 golova, a domaćin je tako upisao 3 boda u visokoj pobjedi 9-3. Derbi kola odigrao se u Krnici, gdje je drugoplasirana ekipa dočekala lidera prvenstva. Dajla je zabila 1, a domaćin 2 gola, što je momcima iz Arne Peruški osiguralo 3 boda. Konačno, Štinjan je dočekao Kanfanar i pobjedio sa 7-2. Pogled na tablicu otkriva da nas očekuje vrlo zanimljiva polusezona, tim više što se iz kola u kolo događaju preokreti u ukupnom poretku. Arne Peruški je skočio na prvo mjesto nakon slavlja u derbiju protiv Dajle, dok se Marčana i Štinjan bore za treće, odnosno četvrto mjesto s 18 bodova. Peto mjesto drži Istra i Stara s 15 bodova, a potom slijede Kaštelir, Labinci i Petrovija. Svaki klub ima po 10 bodova. Puris se nalazi na 8. mjestu, a iza njega od 9. do posljednjeg 14. mjesta bodovna razlika je samo 3 boda. Nakon novog kola i susreta Marčane i Purisa, na prvo mjesto strjelaca izbio je Šnur, koji je zabio ukupno 15 golova. Na drugom su mjestu 4 igrača, i to Ferenac iz Kaštelir Labinci, Krčelić i Matošević iz Dajle, te Vazgeć iz Štinjana. Treću poziciju drži Prpić iz Dajle sa 8 golova. U idućem kolu Kanfanarci će dočekati Petroviju. Biće to dvoboj dvije ekipe koje su u posljednja 2 kola upisala 2 poraza. Drugo plasirana Dajla će na svom terenu igrati još jedan težak susret protiv Štinjana, dok će lider prvenstva gostovati kod Purisa. Marčanci će nove bodove tražiti protiv momčadi Brtonigla Nova Vas na njihovom terenu, a preporođeni Vodnjan pozitivan će niz pokušati ostvariti protiv Plomina. U Kaštelir dolazi pretposljednja momčad prvenstva iz Vižinade, dok je zadnji par onaj Istre i Stara i Buzeta. U četvrtom kolu treće županijske nogometne lige skupine Sjever palo je gotovo 5 golova po susretu. Momjan je pokerom golova ispratio sa svog terena momčad iz Livada, a do pobjede od 2-1 stigao je Grožnjan Oprtalj na terenu u Marušićima protiv Babići. U Umagu prava golijada. Moela je dočekala svoja ljepša vremena i s 5-2 slavila u dvoboju protiv NK Marušići. Dinamo i dalje nastavlja pokazivati odlične igre, ovog puta su u gostima savladali Galeb rezultatom 2-3. Iako je tek početak prvenstva, na tablici sve miriše na fotofiniš Momjana i Dinama. Spomenuta momčad iz Momjana trenutno je na prvom mjestu s 12 bodova, no Dinamo ima 9 bodova i utakmicu manje. Na trećem se mjestu nalaze Babići, dok je četvrto i peto mjesto pripalo Galebu i Grožnjanu Oprtalj, koji imaju po 4 boda.
Moela je prvu pobjedu upisala u ovom kolu što je donijelo šestu poziciju, dok su Marošići na sedmom mjestu s dva boda. Zadnje mjesto drže Livade, koje još nisu pronašle formulu za prve bodove u prvenstvu. Na vrhu liste strijelaca nalaze se dva igrača, i to Pasar iz Momijana te Vidaković iz Dinama. Svaki ima po šest golova, a odmah iza njih, s jednim golom manje, nalaze se Nesimi iz Galeba te Primorac iz Moele. Na trećem su mjestu također dva igrača sa po četiri zgoditka, to su Reljić iz Dinama i Zaskoku iz Momijana. Peto kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever donosi nam derbi prvo i drugo plasiranog kluba, odnosno Dinama i Momijana. Marušići će u idućem kolu dočekati Galeb, dok će Moela pozitivan rezultat u ovom kolu pokušati nastaviti i u idućem protiv Babići. Konačno, Fenjeraš Livade prve će bodove tražiti u dvoboju protiv Grožnjana Oprtalje. Sedmo kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug otvaramo dvobojem Barbana i Valbandona. Domaćin nije dopustio iznenađenje na svom terenu i s 3:0 uzeo maksimalna 3 boda. Proj je ugostio momčad iz Manja Dvorci i s visokih 7:0 upisao nove, vrijedne bodove. U Šišanu su se susreli istoimeni klub i Polet. Gosti su bili uspješniji i ostvarili pobjedu od 0:2. Galižanci su golovima Tuke i Bonasa slavili protiv Raše, dok je Valdebek upisao novu pobjedu. Ovog puta stradao je Cement sa 2:4. Pogled na tablicu otkriva da je na vrhu NK Baraban sa 16 bodova, isto koliko ima i drugo plasirani Valdebek. Zatim slijede Peroj, Raša i Valbandon s 15 bodova, Galižan i Polet imaju po 10 bodova, Cement i Manja Dvorci po 3, dok je na začelju Šišan bez bodova. Nakon sraza Peroja i Manja Dvorci, Vučetić je izbio na vrh liste strijelaca te sada ima ukupnih 13 golova. Na drugom mjestu je i dalje sjajni Travičić iz Barbana, dok je jedno mjesto niže pripalo Kruškiću iz Valbandona, koji na kontu ima 7 golova. Četvrti je još jedan igrač iz Peroja, Kraljević Matija, a zabio je 6 pogodaka. Stotinu i 80 minuta ostalo je do kraja jesenskog dijela natjecanja u trećoj ŽNL Jug. A ta posljednja dva kola nude nam velika 4 derbija. Ovo se kolo sudaraju Barban i Peroj, te Valbandon i Valdebek. Pa je to prigoda ljubiteljima najbitnije sporedne stvari na svijetu da odvoje vrijeme i pohrle na mrzlicu i na bimbjane. Ni Galižana neće put snašići s bijelom zastavom. Znamo li, a znamo da su prije desetak dana momci iz Poleta nadigrali i Peroj, pa ih ta činjenica svrstava u favorite. Manja Dvorci i Šišan odigrat će utakmicu za prestiž, a u sličnoj je situaciji i Cement koji gostuje u Raši. Ima, ima, to skrti. Ja, ima.